ovo će biti malo poduža najava, večeras moram tako započeti, imam neke obaveze i zahvale za početak. Prošli put nisam, ali moram ovaj put zahvaliti kolegama iz tehničkog odjela televizije na ovom novom studiju, zaista izgleda odlično. Drugo što moram napraviti je pozdraviti večerašnje goste, to su članovi judo kluba Dubrovnik, Petrunjela Pavić i Josip Bulić. Dobrodošli. Dobrodošli. <laughs> Treće što moram napomenuti je da bi ja svaki put želio kad se nešto dogodi, kad je nešto aktualno, da bude tu cijeli klub, da recimo večeras tu s nama budu i, i Bruna Bilić, i da bude Mateo Semis i Luka, i Anđela Violić, ali nažalost evo kao što nam za sad samo dvoje ljudi može primiti, tako da ćemo njih spominjati jer zaista su zaslužni za ono sve čemu ćemo večeras pričati. Eto ga, mislim da sam uh, sve sad rekao. Uh, da ja vas pitam za početak, uh, što radite ovih dana? Kako ste? Da ne krenemo odmah sa grubim sportskim temama. Počeo je fakultet, neke obaveze. Ti si krenuo na fakultet. Kakvi su dojmovi? Je, pa, evo... Napravo, malo isto šok ne možeš zabiš, što je to ludnica, novi neki period života. Onako, sve puna glava, svih trči ovo, trči tamo, ali nekako imaš sve kad se sad to smiri kroz dva, tri tjedna, znači to bi kako treba. Tako da, neće biti puno problema. A za što si se odlučio, što studiraš? E, e, Evo ne možeš se sad. Ne, ne. Ove godine sam <laughs> stipendirani sportaš Dubrovačkog sportskog savjeza, tako da sam varenni student na spir, smjer sportski menadžment i ovdje sam redovni student na poslovnoj ekonomiji i smjer turizama. Veselo, ali <laughs> što <tu> je tu <laughs> Dobro, to je još super, ali ova kombinacija što mi je Petrunjala rekla, sad sam se šokirao kad sam se sjetio da si ti zapravo buduća pravnica. Da, ja sad trenutno, druga godina prava, pa sad, mislim, ide pomalo, ali no, nije mi baš preš. Jer postoji sad. ikakva poveznica između prava i đuda. Um, <laughs> Sublja? Ne baš. Teško. Ne, više je samo ono... Je... Da moraš stavit se i da ono, ne znam, ni, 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 nema ni jednog predmeta da ja sad mogu reći, ću ja njega ne no, što se reći, u tri dana. Ono, ako nešto, to su predmeti, ne znam, knjige imaju preko šesto strana. To treba, treba učit, pročitati, to isto. Treba se staviti pročitati, pa tek onda učiti pa izlačit, pa skripte, svašta ima tu puno posla. Dobro, ono š za što sam vas zvao zapravo je e, Europski kup koji je održan u Dubrovniku neki dan i državno juniorsko prvenstvo na kojem ste nastupili. Krenut ćemo s Europskim kupom. Osvojili e, ste srebro vas dvoje. E, ne znam, nekako je Josip malo sretniji što se tiče tog srebra, doćemo da. do svega toga. <laughs> e, Tebi je to prvo srebro s ovakvih natjecanja, ali tako? Prva medalja uopće s ovakvih europskih kupova. E, pa ne znam. Malo je drugačije ove godine. Ne, ne znam, no, baš smo ono dosta, dosta te ne, ne znam, no, možda kako je došla karantena sve, pa možda je možda bila čak i neka veća posvećenost, ali mislim da smo bili konstantno na nekom nivou. Što se tiče Europskog kupa, e, organizacija je bila e, vrhunska, opet svake godine na sve bolje, bolje nivou i... Kad je glavni operativac, Mora to da mora mora <laughs> Mislim da je to sve prošlo u redu, da je sigurno konkurencija bila e, malo, malo manje bilo natjecatelja, ali konkurencija je bila isto e, dobra predstavnica Srbije, Slovenije, Bo Bosne, Hercegovine, Italije i Kosova, tako je. E, I tako, bilo je zanimljivo i dobro. Bila je odlična atmosfera u dvorani nekako. Stvarno je ovi koji se nisu borili ili koji su ispali ili članovi klubova i reprezentacija stvarno su ubodrili. Baš je bilo bučno onako nekako. To, pretpostavljam, dosta vama znači dok se borite. Pa, Nemaš. opa... Onako, <laughs> ne to se ne čuje. Ono, ne. isključiš se nekako. Čuješ trenera, eventualno, ako i njega. I ono, posveđen si u tu borbu. I eventualno, ne znam, kada ono, vežeš ono, pa tri dana, pa onda muš malo čut, doživit što se okolo događa, ali kad ova reče, da kreneš, gotovo ne. E, evo, Josip je osvojio srebro, e, ti si također osvojila, samo što je to malo drugačija priča. Evo, prvi put od kako se taj Europski kup održao, da čujemo a, tvoju perspektivu, što se tad dogodilo u tvojoj kategoriji do 78 kg. Nas je bilo prijavljeno pet natjecateljica, jedna, ne znam zašto nije nastupila, nije došla. Karla je zlijedila koljeno dva dana prije. Ko je bio? E, uglavnom, ne znam, ostavili smo se na kraju samo ja i Lea. Ne znam, imali smo, bi trebali smo imati, ide se na dvije pobjede. Stare znači, parnice. Da. <laughs> Treba, ubi, mislim, može biti dvije borbe, može biti, evo, ne znam, jedna, ali može biti isto tako tri borbe. Uglavnom, na dvije pobjede. I sad će, ne znam, ova prva borba, prvo išla u Golden Score. Ja sam zlijedila rame prije tri mjeseca. Mislim, jesu ja što je on rekao, mi smo trenirali, znači non stop, nije tu bilo nikakvih pauza, ništa, ali sto, ja nisam kimono bila obukla tri mjeseca. Mislim, radila terapije, sve, tjedan dana prije državnog se spremala za državnu, radi državnu, došla doma, išla na Europski kup, tako da, mislim, bilo je vam si tu splet svega, malo nedostatka borbi, malo asma, dobro, to opet. Uglavnom, a smo malo fali borbi i borimo se. Ja i ona, evo, zadnjih koliko dugo. Kad sam promijenila na kategoriji, non stop se susrećemo. Mislim, ne samo na državnim, nego no. i na europskim kupovima. I uvijek je neka, reći, borba između nas dvije. Ko će ići na evropsko, će na svjetsko, koče. A dobro, u principu, koliko sam uspio pohvata na nekim judo natjecanjima, dosta se poznate svi ovdje iz regije međusobno. Pa, pa, da. Mislim, na primjer, lakše je meni upoznat svoje protivnice nego, ja mislim, nije ni njemu, ali pet njih bude više i, i dolaze neki novi i tako, a meni, ono, neki standard, ja, Lea, Karla, nekad i Brigita, ono, to je ta neka ista ekipica, pa sad, ko će doći na državno, ko neće, to je pet, sad i ovisi, i one su sve starije od mene, dvije godine, tri, tako da, ono, što se tiče, na primjer, juniorskog, ja zadnje dvije godine, na primjer, njih najimam imam samo neke nove cure koje u biti dolaze u moju kategoriju koje su mlađe i tako pa je, na primjer, meni to lakše nego njemu koji ima i svojih godišta a, dobrih natjecati, da, sad sam se sjetio, moramo pozdraviti naravno i članove đudo kluba Župa Dubrovačka, tamo je Iva Oberan, brončana sa Europskog kupa. Moramo pozdraviti naravno članove kluba Ura i oni su sudjelovali, Leon Đapić i Leon Konjevod. Lako mi je zapamtiti dva Leona sa ovog klubu. I oni će jednom doći ovdje u nas na ovaj kauč. Malo sam ih zapostavio, moram priznati za tjedan dana kad sam govorio o ovim Europskim kupovima i svemu. Ali eto, obećajem u nekom doglednom vremenu ću zas pričati sa ostalim judo klubovima dobro vratimo se mi sad e, na vas ipak ste vi danas ovdje s nama e, što vama recimo trener govori za vrijeme natjecanja evo bio sam u nedjelju kad ste se vi borili i zaista je pune ruke posla imao mateo semis koji je i zaslužan za vaše uspjehe sve e, što on vama govori recimo prije borbe kako on vas motivira Mislim, no, ako je neki ono e, borac koji se ti borio, ne znam, već par, zadnjih par natjecanja, uvijek ima neka taktika ovo ono, ali uvijek e, nam govori da nekako radimo svoj judo, svoj stil judo, da, da se ne prilagođavamo. Prilagođavamo tako i svojim protivnicima, ali onda ovaj ono, prije borbe ti uvijek reće, srce mislim, to je i ulaziš hladne I onda kako se razvija borba, uvijek kroz pauzu, kroz vezivanje kimona dolaze neke nove upute, ono, tako da jer on vidi borbu drugačije nego što je ti vidiš kad se da. ti boriš, ne znam, može vidit neki, neku kontru, nešto, drugačije isto kad se gleda tako sa strane, nego kad si unutra, ti si ono koncentira, ne znam, na gard, ne vidiš njegovu nogu i on, mislim, ne smiješ se baš derati kao dok se traje borim, borba, da. nego samo pod pauzama, iako ne znam tako, kad uđeš nešto zna se dere do kraja ili vrati se događa ono da se recimo ko u nogometu, ne zna, ne zna, gotov je, napadni do kraja, gotov je, stari se to, <laughs> to događa. A ima, A ima. Kroz pauzu, ima, definitivno ima i toga, ali nije baš ono često, nego ne, je li. Uvijek cilja na, na primjer, na nečiju kondiciju, zato što ako neko ima slaviju kondiciju, onda stisni, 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 onda kako ti stisneš, stis, stis, stisneš, tako stisneš. <laughs> Ovaj protivnik će sigurno pasti vrlo, vrlo brzo. A je li on to upravo, možda govori u finalu sada, ako se ne varam, stisni ga, yes. spremni si yes. <laughs> koliko se yes. sjećam. Jeste. I, ne znam, ne znam, e, nije da je to govorio samo u finalu, <laughs> i prije ove borbe, tako da, e, ne znam, sigurno on vidi da je to tako, ali... Ne znam, ne znam, mislim on i reći, je stisnim pao je s kondicijom ono, ali nije sigurno ni naša kondicija ovaj, nešto ekstremno obeća, da bi sa, mislim, ne znam kako vam to objasniti, <laughs> taj princip ide. Pa dobro, to je u svakom slučaju dobra psihička motivacija pa, sigurno, koja može, sigurno. dobro, u nekim slučajima otići na ruku protivnika, se motivira, ali... Dobro, o tom potom moramo pozdraviti trenera. Uh, pozdrav treneru, uh, zaista zahvale na ovakvim talentima, što im radiš, ne znam, na trenici, <laughs> jer vas muči. Da, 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 nije. stvarno nije. Ovaj, To je, ono, toliko se je dao vas za to je strašno neka bi, ono, stvarno i ne spademo kao, ono, neka, neka prema njemu, jer e, uvijek zezne još u nečemu, to je, ja mislim, nekako nezaobilazno kroz sve to, ali ono, imamo stvarno dobar, korektan odnos koji se on brine o nama, mi o njemu i zato jesu ovako malo bolji rezultati u zadnje vrijeme. E, je li se ikad događa onako se borite s nekim i da su vam neke misli, kako da to kažem, e, ja tebe sad želim bac, ja tebe želim porazit, e, da su ti onako misli baš protivnički usmjerene, e, protivnju, kad se to događa onako, neki rivalitet, nešto onako. Pa. Pa zna, na primjer, evo meni, borba u, u za treće mjesto na europskom prvenstvu. Znači, ja sad nje izgubila dva puta prije toga, Jedanput me koštala zlata, jedanput me koštala bronce. Znači, ono, Nećemo je slatka nekako, isto... E, ono, isto te nešto više motivira kad tebe neko dobio i sad ti želiš isto još više ne znam, da bi smo dva puta, nećeš treći, sada ono, ne damo. Niko ne, ne, dam, no. ne do, dobiva petrunjelu tri puta. <laughs> Mislim, ga, ali uvijek, ono, daš se od sebe, pa sad, uvijek se, ono, nekako. Pogotovo kad borbe, on, na primjer, idu u golden score. To je, ja mislim, najgora borba za izgubiti. Ti se dugo boriš i sve i sad ne, ne možeš ti baš tako lako predat, ono, motivirate to sad, borimo se toliko dugo, nećeš sad ti mene baci, moram ja tebe. Ali mogu misliti što se to događa u glavi, u tijelu kad bude golden score s obzirom da je prošlo vrijeme i da se još nastavlja boriti, da kreće i umora, da kreće i psihički umor, da adrenalin samo pumpa. Mogu misliti koje je to stanje kad se borite? Pa, aj... Ne znam, ovaj, taj denal je nekako više prije borbe u, do samog momenta dok ti ulaziš, dok, na primjer, čekaš svoju borbu, tako neke stvari. Ali kad uđeš u borbu, e, malo teško da ti prolaze te misli kroz glavu ili da te to nešto muči, jer si nekako previše koncentrirana na borbu, na borbu za gard, na o, ono, stvarno, ono, dođeš unutra i radiš, na primjer, sve na treningu i to je to jedno što radiš, jer baš nema lufta za sa razmišljanje. jer ako razmišljaš, ovaj će te momentalno odmijeniti. <laughs> <laughs> A ima li treme, onako, imate tremu pozitivnu neku prije pa, dobro, borbi? Pa dobro, to je u principu dobar dobro. pokazatelj. Da da, je... da, da, da. Ne smijemo zaboraviti stvarno vaše ostale kolege iz kluba. Borila se i Anđela Violić, u repasaži. Zaista e, je ostala srce tamo u Vojspenom polju. Što biste vi rekli evo o njoj kao e, vašoj kolegici iz kluba? Kako biste opisali e, nju kao sportašicu? E, to je cura koja je definitivno jedna od e, osoba koja je najviše posvećena judu u našem klubu, koja stvarno, ali doslovno stvarno dava cijelu sebe u ovaj sport. E, što se tiče njeznog nastupa na Europskom kupu, prvo kolo imala baš ono iskusnu protivnicu iz Slovenije koja je, ja ne znam, pa sigurno top, top svjetskog džuda. Okay. E, gdje se u borbi dala se od sebe, gdje se vidi koliko se ona trudi, radi. Na kraju kreva da je tu možda bilo i malo više sreće, vjerojatno bi i Anđela i dobila. I imaš, ne znam. Pa ne znam, što je on rekao, stvarno onu posvećena, ono, nije to ono, sto preko sto ono, posvećena, stvarno dava sve od sebe i meni jedno žao što je, na primjer, sad to bit se nije do kraja pokazalo, da nije diga tu medalju, da u biti ona vidi da, da, je ona na nivou, nije to, stvarno je top i to radi i nema se tu šta, šta loše reći a Luka, Luka je isto naj. Mi su, mislim da, da nekako smo htjeli na ovaj Eurovisku, pogotovo zašto gradiš sa ovom našom, ajmo reći, punom standardom, postavom, tako je. više standardno, da. <laughs> Ali vikend prije na juniorskom prvenstvu Hrvatske ozdjedili su nas nažalosti Luka i Bruna. O, I bojkoljeno. onda sam moraš nešto da eliminira neko natjecanje da bi kasnije, da bi točno porovak išao brz, brže i da se kasnije natječeš za neka bolja i veća natjecanja. Tako da su njih dvoje ovaj vikend pauzirali, ali mislim da smo imali njih dvoje da bi to bilo neka isto malo bolja priča. A, a, koliko vi komunicirate, koliko se družite recimo sa članovima judo kluba Župa ili Konavle ili Uranage, Nage. vidite njih kao neke rivale ili kao onako kolege i prijatelje? Kako to funkcionira u vašem svijetu juda? Pa sigurno kao prijatelji. Pa da. Zato što smo nekako iz istog smo mjesta grada, tako da kad pođemo neđe na natislam, sigurno da se družimo i da da provodimo vrijeme zajedno. A sada u gradu, koliko je to moguće, koliko svako od svojih obaveza stigne, to, to je, je već manje. druga stvar. Da. <laughs> Vratimo se sad na vas, jesmo li još koga izostavili? E, nika Viđe, ne da, i ona je se vratila, ako se ne varam, s medaljom iz e, Zagreba sa juniorskog prvenstva i ona je vaša kolegica. Dobra, Stjepa Roka, svi više manje znamo, on je bio i u ovoj emisiji. Ali zaista to sam vam rekao i prije ove emisije, Stvarno ste jedna zdrava i dobra ekipa. Moram biti svaki put kad idem u vas tamo u dvoranu rad neki intervju ili nešto. Osjećam se ugodno. Vidim da tu stvari su onako zdrave i da funkcioniraju. I da je to ono, da je sve kako treba biti. Je li se varam ili je to stvarno tako nekako dobra atmosfera tamo među Ma, vama? Sfera je stvarno super. Ono, I povezani smo. Nije to da samo sad mi dođemo na trening. Sad smo mi tu na treningu skupa i onda sak svojim poslom. Ono, mi se družimo. Pa ja ne znam, ja, ja sam manje doma nego što sam s njima, ono, dosta ono, ne znam, druga obitelj, kako se to kaže, ono, stvarno, na treningu skupa, pa ne daj Bože, ne poći na kavu iza treninga, pa na natjecanja skupa, pa pripreme, pa... Šta, pa bili smo kad prošle A, godine, eto, u Japanu, tri, preko tri tjedna skupa. To jest, mislim, tra, ne, ne, ne može ne možeš biti s nekim tri tjedna toliko dugo, a da nisi, da nisi u nekim dobrim odnosima. To je odličnim odnosima, ono. Tako da stvarno sve je tip top. Ali dosta ste disciplinirani. Je li to radi juda kao sporta? Je li ja, to neka tajna u judu? Sigurno, sigurno, sigur. judo kao sport zahtjeva veliku količinu discipline i te posvećenosti, ne samo na tatamiju, već izvan tatamija, zato što se nekako učite neki ono, doslovno kako kažu, stil života, ne ja se previše u tome šta nekako ona i razlaga i vode neke diskusije, jer je to tako, ja mislim, <laughs> ne znam. Uh, Hoće li to utjeći onda da budeš marljivi na fakultetu, da imaš petice sa redom? A sigurno, a sigurno. <laughs> da, <A> nekako... <laughs> da ali judo, ne samo judo, ali općenito svi sportovi toliko ti ono, pomažu e, evo na primjer što se tiče školovanja i kasnije poslova toliko ti pomažu ljudi ono toliko ostvariš nekih e, poveznica -ta. kont, tako da mm. ano. Nama je stvarno, ne možemo se žaliti. Doslovno se ne možemo žaliti. Ali džudo je takav sport da, to sam baš rekao isto prije ovog razgovora, da je teško naći koji sport da se u tako malo minuta dogodi toliko puno napora i uzbuđenja. Dakle, u jednoj rundi koja traje četiri minute se dogodi toliko toga ja ne znam u kojem sportu se u četiri minute izogađa toliko uzbuđenja, ti si mi iznala čak neki podatak bila ako se nema vezano za... Ma kao da u biti mi u svoje četiri minute se toliko potrošimo izmorimo, ko ne znam, jedna, nisi, nije toliko, ali prilike kao ne znam, možda čak poluvrijeme ne znam, nogometne utakmice, ono, toliko se iscrpi i na primjer nama isto drugačije što mi nemamo reći tako, jednu utakmicu dan. Mislim, imaš ako si izgubio, ali ne daj Bože. Ali uvijek imaš više i uvijek je to... Mislim, neka traje dvije minute, neka će poći u golden score i traje će deset minuta. Tu nema opet nekog pravila, ali svakako se izmoriš stvarno ono, puno. I, to, to i, i, isrpite i i, ta borba za gardi, i cijelo vrijeme trebaš ti dominirati jer u biti se više umoraš, ako je, ako protivnik dominira na tobom, jer ti se moraš izvlačiti iz tih gardova, pazi da to ono ne baci, a opet možeš da šido, znači biti cijelo vrijeme moraš nešto raditi da u biti pravila te tjeraju da se u biti četiri minute toliko toga dogodi jer moraš bacit ga ili, ili na šida, ili moraš nešto napravi da, jer samo svima je cilj da u biti ta borba ne ide u godinu skoro jer taj godinu skoro stvarno. Ne. Da, <laughs> <laughs> da, tako da. Ali dobro opet nekako i samo to uzbuđenje, ja sam stvarno ugorno iznenađen koliko je Judo zanimljiv uživo kao gledatelju. I čak kad sam prvi put došao na Judo kad nisam baš to no puno pravila, bilo je zanimljivo zagledati jer samo jedan potez je dovoljno da je sve gotovo. Da. To valjda je stal pa je potaborilački sportova. Pa sigurno. Nega sad ono kroz e, godine se baš pravila žuda dosta, dosta promijenila. I njihov cilj je bio da baš na primjer što si ti rekao da si došao prvi put tamo i da si vidio ta neka atraktivna bacanja. Sve to i jest cilj žuda da oni koji možda se i ne poznaju s džudom da vide tu neku e, ljepotu. ljepotu. Tako je da bacanja budu neka čista bacanja, atraktivna, brza i tako. To je nekako... Htjeli su kroz promjenu pravila bi takav neki stil juda. A kakvi ste s ostalim borilačkim sportovima, pratite li, koliko su kompaktivni s judom zapravo? Možete li se paralelno, ne znam, baviti judom, a rekreativno, ono, udarati vreću za boks, MMA, sparing, neki pa, nešto? Pa, na primjer, ja dok sam, kad sam u Zagrebu, radim eh, brazilski džidžicu. U biti, on je dobar za eh, kretnju u parteru, za neke Mislim, drugačije su pravila. Nije isto, na primjer, u njih se dođe na leđa, oni idu biti na bodove i nisam ja baš točno sigura kako se to funkcionira. Ali jako se dobro kreću, imaju te kretnje i u biti ti možeš svoje greške uočiti kad radiš s njima jer te, m, ono, prokužete pa, ne znam, bolje se krećeš, bolje radiš i tako. Pa, ne znam, dosta đudaša se isto bavi, onaj, sambo, Da, da, ne znači to to ima dosta borilački sportova, ti koji su totalna nepoznanica. <laughs> Kako s tobom pratiš li ti možda neke borilačke sportove, da nije samo judo? Ne znam, da budemo iskreni jer MMA je najpopularniji borilački sport u svijetu i to prate ga zaista, oni svi koji prate sport, velika je vjerovatno da će prati taj MMA. Kako ti recimo vidiš taj sport, s obzirom da su i judo i to borilački sportovi, ali dosta se toga ipak razlikuje? Pa razlikuje sigurno, ali što se tiče MMA, kod njih je možda judo jedan dosta, dosta dobar temelj za nastav karijere. Zato što, na imaš baš veli, ono, dosta primjera gdje je vrhunski judaši, Nakon misli oni sve imaju tipa ima ova jedna Amerikanka dva olimpijska zlata. On njoj je možda judo, a sigurno nije dosadila, ali može htjela je probovati nečem drugom, pa je pošla u MMA tako imaš brdo primjera. Stvarno ono, dosta i poveznice, sigurno malo sa drugačije, je li tamo možda malo, nije možda, nego je malo agresivniji, ali... I mm drugačiji -hmm. je pristup tom sportu, općenito, dosta je on, budimo realni, iskreni, popularni i dosta iskomercijaliziran, ono, maksimalno do kraja, što i je zapravo kod tih američkih sportova, ono, go on do kraja i to je to. Pratite li ostale sportove, igrate li ostale sportove rekreativno? Što ti, recimo, još voliš osim juda? Pa, onako što... Ja ne znam, ovako malo igra, košarke, odbojke na pijesku, onako kad je ljeto, onda u biti neka odbojka na pijesku, nešto. Znam nekad malo i tenis, iako to... To se čak prije trenirala, to mi je bilo neki onako predobar sport, ali onda kako je krenulo baš judo full, onda ga onako... Nisi to mogla ni pratit, ni, ni, ni da ono... Ali uglavnom, fora. imati i tako sport. nogometa, meta. To uvijek može. I tako, ne znam, igramo. Ono, igramo se, nije to ništa sad posebno, ali onako za... I u Anka igrat se, to smo još uvijek, mislim, ko mala djeca. Ti, jer zaigraš nekad, mnogo Doslovno sve što treba, jer ko mali sam prošao i nekako ovi sport nisam, doslovno. Jer ono, znači smo slični, ono, nešto unutra ne da mira, tako da moraš nešto. Doslovno, ono, sob dok se ne nađeš, ali evo, što volim tijekom karantene smo to dosta igrali, ja i moja ekipa iz ulice, ovaj basketa non stop, to je toliko dole bilo natjecateljski, tako da to dole bude ludnica ono kad igramo nas 5-6, ali isto što kaže ona volim tenis, volim isto za bojke na pijesku, nogometa uvijek i tako. Ude, A što ste ono malo prije rekli, na, kad smo pričali prije, da ima likova koji, da se niko ne uvredi, ovo likova je čak u pozitivnom smislu, Uh, koji su samo odabrali judo, ali to je sasvim nešto drugačije od vas, to ste mi spomenuli. Da. A, ne, ma ne samo sasvim odabrali, nego onaj, uh, imaš primjera gdje on je, na primjer, dobar judaš, ali on u ostalim sportima stvarno, ono, što bi se reklo, dvije lijeve no, dvije lijeve ruke, totalno, ono, ne znam to, vas, ali eto. nama, mi se uvijek dobro nasvijemo, ovaj, kada krenemo neki sport, mi judaši kolektivno, da se to pretvori u nešto deseto. Da to izgubi bit toga sporta. Ali tako je to. Mogu misli kako onda izgledaju kada je judaš igraju košarku, kako izgledaju blokade. I A to, ove, to je, to A to smo ono promijenje napravljeno, je tako? Prilagodimo se mi. Imamo i mi su pravila, ali to je drugačije od, je. od normalnih, ali nije da da ćemo se sad nešto previše polomiti. Dogodis. Kako vam izgledaju planovi programi prehrane, već sad kad smo kod ovih ostalih aktivnosti? Vi se morate držati određene kilaže, ovo ti si do 80 kg, ti si do 78, jesam li točno rekao, jesam, da svakoga aj, aj, aj. zapamti. Koliko vi morate tu paziti? Uh, na prehranu. Ti si 90, sad sam se sjetio <laughs> <nju remenu. laughs> <laughs> <laughs> Koliko je teško paziti na prehranu? Pa, pa jesi, Morate nema. li pazi zapravo? Pa nas no, <laughs> <ali, no. laughs> je trenutno ne. Ali kako krene to skida je kila, to je no. Dos, ono... Dosta ono, na primjer, ne smiješ sad pojesti samo i ruška čokoladicu i ono, odjedno se stvori želja za pola to. Ne znam ko je ono, baš ono... To je tolika igra psihe da je to strašno, ali bude da. jako vesel, vesel. I je više igrat glave nego tijela, jer ono... Na primjer, evo ja sad, što je urekao, ja ne skidam kila, meni to ja sad mogu normalno jesti, ono, eventualno pripaziti malo dan prije vage, da ono to ne bude, da ne riskiram, pripaziš i to je to, ali čim kreneš nekako skidanje, ti si odmah gladan, ti tebi odmah fali, ne, a ne da ni, ono, ne fali ti ništa, samo je, glava se igra s tobom. Ali se u vas događa ono onako vaganja koje je kilo gore, je li ima toga u džudu? A, da. Pa ima, da, da, da. Pogotovo ako se skida dosta, to se vrati sekund nakon mm -hmm. što ti sišao sa one vage, to ima spremna voda, so <coughs> hrana, nema tu. Vidjeli smo i u svijetu mm -hmm. MMA koliko ima tih onih što po... Ali su možda više neki... Oni više to nekako forsiraju, to skidanje kila baš masovno, no to u njih ono bude... Nije da nema takvih primjera u judu, sigurno da ima, ali on je ono baš dosta da, da, da... da dođeš u kategoriju ispod i onda sam ako vage malo zebljaš i ostvariš rezultat, da. možda jedna od... Yes. Uh, dobro, toga u judu nema, to je... Ili? Mm, a, mi imamo, na primjer, nema Josip se nešto <laughs> <laughs> Ali ima, na primjer, kao ta kontrolna vaga u biti na dan natjecanja. Izvuću onako random par natjecatelja. No, no, mislim, mogu oni izvući nekoga koji je, na primjer, raz do 78, koji je imao 75, nije to uopće bitno. Neće izvlačiti to koju su imali na granici. Ali izvući neke random i imaš, u biti imaš prostor. Ja, Imam da 5% od svoje kilaže, da ti možeš imati ubiti biti ujutro više ako si skidao, da si ono mogu normalno... A to normalno. ono ba neko doping kontrola je. E, od prilike, tako nekako. Mislim, ima, ima njih koji skidaju, što on rekao, puno, puno i razlika je kad neko skida toliko puno i kad on pojede i vrati, ne znam, i tekućinu i sve i kad stane na vagu sutra dan to nego neko ko je ono ovako malo pripazio, neće se on puno zdeblja, nema tu neke velike razlike, iako rijetko ko opet padne tu kontrolnu vagu, ali ima ljudi koji znači skidaju za vagu dan prije pa ih vidiš da trče i skidaju za tu vagu jer su izvučeni, tako da... A... Zanimljiva vam je ta tema prehrane uvijek i svega toga, uvijek to nekako nastoji pita, valjda mene osobno zanima, valjda skupa neko iskustvo i savjete. E, recimo, borite se u dva popodne, jedan kad je krenuo sad u dvorani, što vi to jutro pojedete prije borbe? Jer onako, ne znam, nekako sad se razmišljam, ne je tu baš teška hrana sad, nešto da, baš poželjno. Lagan, Čisto malo ostiš da se nešto pojede. Ali ne bude, jel' ja nemam Dok ne završi taj dan natjecanja, da uopće nisam gladna, ono, zaboraviš tu... ti trebaš jest' ono. Nis, ne osjećaš uopće tu glad, to se ono izgubi Skru. u svemu tome i onda kad završi, onda... Onda kreni glad. Uf, a... onda si te Jer tarte drži i neki adrenalin zbog kojeg zapravo a ne možeš jest'. Ne, da, ono da mi da neko da jede nemam ne, potrebu, ne, ne, ne trebam. Jedino evo, pijem, ono te kućinu bit trebaš nositi cijelo vrijeme, pogotovo i za borbu budeš osušiti se grlo, fali ti te kućine, ali hrana... A, ajde da mi sad recite, uh, kar je borba još ako, nije, ako niste zadovoljni rezultatom ili ako ste zadovoljni nebitno, uh, što vam bude u glavi kad vam dođu onda novinari za izjave? Je vam to nekad malo teško dati kad vam ja dođem na <laughs> A, o, s mikrofonom <clears throat> i kamerom? Uh, jer to vidite kao dio obveze, kao dio nečega, jer relativno ste mladi, tek se zapravo s time susrećete. Koliko vam je to sve naporno i teško, ove emisije, e, intervjui, razgovori, izjave? Jeste navikli više, manje na to, već? Pa je, da je Pa meni je bio prvi put, ovo, nakon ats da smo mi došli no, momentalno iza e, dodjele medalja. <clears throat> Nekako uvijek mi je drago, no, jeli, pogotovo kad nas svi ođe pozovete, jer ovo jeste jedno iskustvo i sve. Ali u tom momentu, pogotovo nakon povnaga, tako neko, pit, neko pitanje, isto ostaneš u momentu šta govoriš, ono nekako tada odmah što smo pričali, ono kako ti kroz borbu ne prolaze misli, e tada te puca. <laughs> tada te nosi puca, i tako. Ali vjerujem, još bi bilo gore da ti recimo pošaljem pitanja prije koja ću te pitat, da ja vam ništa nisam rekao što ćemo danas pričati, da. ono, ne znamo čemu sve nismo do sada. Naj pričali. Recite mi, želite li se Džudom baviti u budućnosti nekako, da možda budete jednog dana treneri nekih mlađih pogona, jer svjesni smo da se od Džuda ne može samo živjeti, nadam se da se varam, ili ako se uhvati neka dobra pozicija, onda se može nekako samo od Džuda živjeti, ali uvijek nešto popratno tu treba biti, je li tako? Pa treba. Pa treba, mi se... ne treba, ima, oh. mislim, ima primjera, ne znam, znam. Nekako još nismo u tome... Uranio sam. <laughs> e, možda da. <laughs> da, da. Mi smo još ovako ono, na tjecateljskim vodama što nam je sad paše i gdje nam je vrhunski. Da. Pa dobro, evo, nije stijepo sad puno, puno od vas stari, ali da. on je već s mlađim kategorijama tu, da. bog i batina što se tiče, omladinski pogon je. operative. Evo i njega ćemo spomenuti. I on je jedan od stvarno talenata koji je proizišao iz judo kluba Dubrovnik. To je nevjerojatno koliko je taj čovjek ima volju i koliko, ono što smo rekli, u kratko vremena se pripremi za neko natjecanje. Pa on ako je sebi nešto zacrtao i odlučio da on želi biti prvak države, on će biti prvak države. Tu on stvarno ima red, rad, disciplinu, on ako se stavi tu... Ti njega možeš zvati 16 puta na neku kavu, on ako je sebi zacrtao da on ne pije kavu da on ne ide van ne, ne, ne možeš ti njega nagovoriti ne, ne, da, ne, da on prekrši bit taj neki dogovor sam sa sobom on ako je zacrtao on ide do kraja ali on je definitivno stvoren za ono što smo pričali malo prije bio je glavni operativac dvorane <laughs> A, to je, on je stvoren da bude u nekoj strci uvijek da bude u ludilu da je tempo života 200 na sat Jeste vi takvi? Kako je vama? Jeste malo mirniji u jedan? No, smo još malo... Šivali... Flegma. Legno. ljeni možda, ali <laughs> <A ni laughs> možda je <evo> siguro... <laughs> Ne znam. mori se, ono, da mi dva sata popodne da legne, ne da sam ja miran, da možemo kasnije što A on je konstantno nešto, zovi trči, skači, radi, <laughs> ovo, ono i tako. On voli u biti radi s ljudima, da on, on sasvaki može popričat, popikavicu, on će sve srediti, ono on je biti drugačiji od nas dvoje. Ali vi sebi možete priuštiti da ne znam... E, izađete vanka jednu subotu. Mislim, koliko su ti izlasci kompatibilni sva sa Judom. E, sumnjam da ćete moći mm. izaći u vikendu kad je Europski kup ili dva vikenda prije, ali koliko vi možete sebi priuštiti nešto tako s obzirom da ostali iz vaših generacija sad e, uživaju izlaze vanka, vi ste se posvetili nečim sasvim drugom. Pa, ja ne mogu reći da nama toga fali, nije, nije to sad, a, mislim, izađemo mi Ivanka i vanka i sve to stoji, ali ono, kad je ovako vikend za vikend, da neko natjecanje, nije te baš briga ćeš ti sad ići vanka, ono, poslije si i to, ideš iz tre, treninga na trening, dođeš natjecanje, radiš natjecanje, vratiš se doma, eventualno odmoriš dan, maks, ovisi. K opet kad je pet natjecanje u nekom si cijelo vrijeme neki tempo i ne razmišljaš čak ni toliko da odeš u ovom kalopet. Pa ne, ja neka ja neka ne želi, ono ekstremno što. Dobro, sa su i neka druga vremena. Ta ta stiže iza za kad. Ali općenito, ono, izađeo mi mom kad daleko toga nije to. Prosta <laughs> <laughs> medalja. <laughs> tako, tako to e tako. tako Jesi prosta evropski da. kup. E, ne, ne, jo, nisi. ne još. <laughs> e, Nemamo baš puno više vremena. E, Ima li neko natjecanje u najavi uskoro? Eto, čisto da što to za kraj. Je li se treba nešto događat? Je li nešto u planu samo da bi to trebalo sad iduće na redu? Pa, pa evo sad, za vikend idemo na državu. Mlađa senjorsko prvenstvo Hrvatski. A nekako sad je to ovako vikend za vikend, jer cijelu godinu smo propustili, sad se mora tu, jeli malo i neke stvari napravi i tako da sad nam je još sigurno dobrih mjesec dala na ono pun program. Da. Pa ćemo nam malo ovaj, uh, odmoriti po <laughs> to me se nada. Ekipa, želim vam svu sreću u daljnim borbama. Vidimo se opet kad vas budem peglo nakon borbi. <laughs> hvala, hvala puno hvala. na pozivu. Nama je bilo baš ugodno i veselimo se, se sljedećem. <laughs> Vidimo se opet. A, Obećao sam morat će idući put ipak biti neko od vaših kolega, prijatelja. Obećao sam već onaj. Tu će doći trener, tu će doći Anđela. Moramo malo i ostale, i ostale klubove do duše moramo. No dobro, to nije sad niče, običa, tema emisije. E, ostanite dalje uz naš program slijede također zanimljivi razgovori. nastavljamo s našom emisijom. Ovaj put opet srebro, opet srebreni malo nogometaši Dubrovačkog sveučilišta. S nama je trener Mateo Kristić i kapetan Dominik Gustin. Momci, odmah pitanje. Srebro, jeste zadovoljni? Pa naravno da smo zadovoljni. Mislim, to je stvarno jedan jako dobar uspjeh za naše mlado sveučilište, koje naravno i nabroji. broji isti broj studenta kao što broj je sveučilišta u Zagrebu, sveučilišta u Splitu i radi toga je to je jako veliki uspjeh. Kako je tebi bilo kao kapetanu na terenu? Kažu da onako bitno sudjelovati, ali nekako ostajite kako žal što nije zlato ipak došlo u Dubrovnik. Pa sigurno dosta je žal. E, ipak kad uđeš u finale naravno da želiš pobijediti no međutim ako pogledamo cijelokupnu sezonu možemo biti zadovoljni sa drugim mjestom smatram je to velik uspjeh. E, znači, pružali smo stvarno dobre utakmice od početka kvalifikacija kroz e, samo natjecanje do konačnog Final e, Možemo reći da ostaje mali žal, pogotovo zato što nismo bili kompletni u samoj završnici i nekako svi smo bili sigurni da će tako istinu biti, međutim što je tu, osvojili smo drugo mjesto i Zadovoljni smo. Treneru, roster nije bio toliko širok na, u finalnoj utakmici. Evo Prvi put ću večeras iskoristi papir. Moram ovaj put, nekog ću zaboraviti. Dakle, na raspolaganju su u finalu bili uh, Faris Sarić, Benjamin Marasović, Adriano Darer, Ivo Caput, Toni Žile, Mate Perović, Marko Tolj, Pero Grbić i ti naravno Dominik uh, Gustin, kapetan. Uh, fali tu još igrača. Da, mislim, tu fa dve, su, znači, Luka Matić, igrač Goška i tri igrača Skvera, Antonio Kunoson, Haron Đanković i Josip Nebergo i još tri igrača koja su nam uskakala u nekim dijelovima lige i samih kvalifikacija, Ivan Kristović, Damijan Sentić i Kristijan, Kristijan Grkaš. Pa sigurno da, onaj, da, pogotovo što je, eh, mi nemamo baš veliki broj igrača kao što imaju, znači, sučilište u Zagrebu, je u Splitu, tamo čad Bernaisa i nama je svaki igrač jako, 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 bitan. Čak da smo ta četiri igrača koja sam sad nabrojio imali jedan ili dva u zav, samoj završnici, to bi nama bilo veliko, veliko olakšanje, velika pomoć. Ali zbog tih nekih stvari Luka Mać je bio ozlijeđen i ta tri igrača skvera nisu ovaj, mogla doći zbog vrlo bitne utakmice koje su imali u nedelju protiv univerzitasa. A vi se svi više manje u klubu bavite nogometom inače. Nije, ne znam je li ima sajitko da igra samo za sve učilište, ali sva su to imena koja su onako dosta viđena u svijetu nogometa. Pa jest, znači svi su igrači aktivni, neki u velikom nogometu, neki u futsalu. znači trener je okupio jednu ekipu koja je pokazala dosta da može, ali isto tako možemo reći da prije, znači, prije samog Final fora da smo se imali samo jedan trening, imali smo veliki problem sa dvoranama i s obzirom na taj jedan termin koji smo imali, mislim da stvarno možemo biti zadovoljni sa rezultatom, a to nas također muči od samog početka, samog početka natjecanja, jednostavno nedostatak termina u dvoranama. A gdje trenirate vi? U Gospodom polju dobijemo termin kako kada. Sad je dole i ludilo s obzirom da se u školama ne smije trenirati. A, uh, koliko, ste, koliko se zapravo trenira prije nekog natjecanja? Koliko ste konkretno prije ovog? Pa sigurno, mi smo ekipa sigurno koja trenira najmanje od svih. To su se, možemo reći, ozbiljne ekipe sa proligaškim igračima koji imaju treninge sigurno sa svojim klubovima i sa svojim sučilištom svaki dan kao što smo vidjeli sad na završnici sve tri ekipe osim nas su se spremale i trenirale deset dana prije samog, prije samog netjeca, dok smo mi uspjeli nekako jedan termin profesor uspije riješiti u sportskoj dvorani izgleda da smo ga iskoristili na najbolji mogući način ali to je to nema nema kako ih rekao. Mislim da ovdje trener ima šta, šta, ne, šta mislim, za reći. Mislim, zna, vrlo je teško uh, skupiti sve te igrače na jedno mjesto. Zbog toga što su svi ti igrači znači, iz različitih klubova, iz različitih sporta, što se reče. Pola je igrača iz futsala, pola igrača iz velikog nogometa. E, to sam uh, odmah želim pita, prosti što te prekina, ali to me baš sad zanima. Aktivan si kao pomoćnik u Gošku, a sad s druge strane si ovdje trener u futsalu. Koliko je to kompatibilno? Pa to je po meni, ne znam, što tiče trenerskog posla, to tamo radiš sport. Znači, apsolutno nema, nema, veze jedan s drugim, nema veze jedan s drugim. Iako sam uvijek dojma da igrači, da se nikome ne naljuti, igrači koji igraju veliki nogomet i kasnije pređu na futsal, će moći te ovaj, zamisli vrlo lako usvojiti, dok igrači koji su počeli igrati prvo futsal, pa će preći za veliki nogomet, to će ići malo teže. Ali bio u ovoj emisiji Danac, Ante Daničić, rekao je da je njemu futsal čak teži sport nego veliki A, Možda slažem se, naravno, pogotovo na većim razinama to je jako kompleksan sport. To što sam rekao, da mogu igrači velikog nogometa igrati futsal, to ne znači da, da futsal nije težak sport, nego je jednostavno i, i je težav, sigurno na tim visokim razinama kao su Španjolska, Rusija, Italija, to je jako, jako, jako teško i mislim da ova je da on tu potpuno pravo. Vratimo se sad na ono što se pričao, dakle, koliko za u dubrovniku teško posložiti Amo biti iskreni i realni koliko su klubovi zapravo kompaktibilni sa sveučilišnim sportom pa ne znam na primjer mislim da nisu baš i ovom priliku bi stvarno ono, iskoristio priliku da i ovaj, zahvalim svim trenerima koji su ustupili ove igrače. Goška, gospodin Milan Petrović, u skvera je bio gospodin Franja Raspoteović, on je tu sigurno imao najviše razumijevanja od svih i Toni Bačiću isto ovaj, i drugim, drugim kolegama ovaj, iz, iz drugih klubova također. Ali, ali ono, znate kako je, svak misli na, na sebe i što je i normalno. Znači, svako neko ima neku utakmicu, ono, malo je strah, da se igrač ozlijedi i, i, tako i tako da nikom apsolutno ništa ne zamjeram Svak da onoliko koliko može. Kapetane, kako je borit se za sveučilište? Nije taj sveučilišni sport u Hrvatskoj baš sad na nekoj razini ko što je možda negdje na zapadu u smislu da je toliko praćen i medijski sve, ali ipak ima neka čar u borbi za sveučilište i za tvoj grad i za tvoju ekipu i tvoje prijatelje. Pa sigurno da ima, mislim, mi smo tu na okupu već nekih 3-4 godine, ajmo reći, jedan kostur ekipe. Dugo e, smo pokušavali uopće ući u samo natjecanje Unisport Liga, nismo prolazili kvalifikacije. Ove godine smo to ostvarili, sigurno kad smo ušli u samo natjecanje želili smo otići do kraja i došli smo do finala, nažalost nismo pobijedili ali svakako moramo biti zadovoljni sa drugim mjestom. Vas na okupu drži i ne smo njega naravno zaboraviti, profesor Saša Sabanović. On je zapravo voditelj momčad, je ti si trener, on je voditelj kog sa uspio pohvatiti? Da, on je voditelj se učili što Dubrovniku. Znači, apsolutno voditelj za sve sportove koje su, koje uključuje cijelo sveučilište. Njemu stvarno veliko hvala, stvarno gospodin Saša Sabanović dao vas stvarno sve za momka sa što uvijek izlazi u susret kako god treba, kada treba pomoći na nekim ispitima, nešto odgodit, nešto pomoć studentima i stvarno, hvala, hvala. E, susretali ste se sa mnogim dvoranama, mnogim utakmicama. E, koliko je ta infrastruktura nekim gradovima, nekim sveučilištima drugačija nego u Dubrovniku? Bolja ili lošija? Kako to izgleda na gostovanjima kad idete? Pa Recimo dobro. sad gdje ste u Zagrebu igrali? Pa dobro, znači, e... Liga je 8 klub od osam su ne možemo se onda i referirati kako izgleda. I, I znači, bude podijeljena u tri, tri, grada, budu tri domaćina gdje se igra prvo kolo, prvi, prvi, grad tri kola i druga dva grada po dva kola. Prvo smo bili u Splitu, znači gdje smo igrali na gripama, stvarno odlična dvorana, nema se što zameriti. Potom smo mi bili domaćini u Gospinom polju i treće kolo smo išli u Osijek, tamo je isto bilo je stvarno korektno i završnica se trebala igrati u rovinju e, no međutim radi koronavirusa stožer civilne zaštite e, njihove županije zabrani natjecanje i natjecanje se prebacilo za zagreb i tu smo bili znači, igrali u dvorani martinovci koja je ajmo reći jedna kultna dvorana zagrebačkog sučilišnog sporta tu su odigrao je mnoga natjecanja, mislim, Dorana je ok, nije ništa specijalno, ali jako korektno, mislim. A koliki je interes bio za sveučilišni sport prije korone, sad više ništa ne vrijedi što je nekad vrijedilo, ali je li to bilo posjećano recimo u Zagrebu ili nekim drugim, jel se možete vi sjetiti? No. Pa ono, nije baš nešto bilo vele posjećano, uglavnom su dolazili studenti, ekipa, domaćina, pratiti svoje, naravno, studente. Dok u Zagrebu sad na samo završnici bilo strogo zabranjeno ulaziti bilo kome ko nije na popisu od igrača ili trenera i voditelja. Baš je bilo ono strogo, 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 stroge mjere. Koliko je teško zapravo naš dobrog igrača Dubrovnika, Evo, čuli smo u Goškusi, tu si u sveučilištu ima Dubrovnik talenata nogometnih i malo nogometnih pogotovo. A nekako, nažalost, klub nam je i dalje u trećoj ligi, to je ono činjenica s kojom živimo već duže vrijeme, ali ti nogometni talenti u Dubrovniku postoje, nije da ih nema, tu su. Pa naravno da ima, pa čak što se tiče sad ovoga, ovoga ovaj, što smo išli igrati malo futsal taj, pa naši igrači su svi puno, puno talentirani od igrača koji igraju u Zagrebu, u Bernaju, su puno su talentirani, tu, tu uopće nema nikakvog spora. A što se tiče toga kako ne može, pa mislim, evo, mislim, infrastruktura je tu najveći problem. Što se tu događa, na primjer, kako kako će Square, kako, kako napraviti domaćeg igrača. Pa da domaćeg igrača napravi, treba napraviti neku školu prije toga. Ne može doći igrati sa 20 godina pa početi igrati futsal. To je jako teško, na primjer. Ali za, za, za napraviti neku školu trebaš imati ništa strukturu, trebaš imati jednu, dvije dvorane, trebaš imati termine, trenere. A to to je jedan od glavnih problema. Tako isto i za veliki nogomet. Evo sad je došao ta tene s umjetnom travom. Ja sam bio četiri, pet godina prije toga kad je bio, kad, je, kad je, znamo kakvo je stanje bilo, ovo je sada izvaredno. Gospino polje. Naravno. Gospino polje izgleda onako oko da Naravno. si u nekoj engleskoj drugoj, trećoj ligi pomoćni, pomoćni Stvarno prekrasno. To je stvarno za rad savršeno. Mislim, nemam apsolutno nikakve zamjerke. Treneru, svaki trener goško ima sve za poželjeti. Znači, zadnja pobjeda u Kninu, 4 bila tako. Tako je, zadnja pobjeda u Kninu, znači teška utakmica, gubili smo 3-2 praktički minute i 20 do kraja, Uspjeli smo postići dva pogotka, zadovoljni smo rezultatom i okrećemo se novim treningima i novim utakmicama. Ali ta cijela ombla je jedna specifična priča, nisi dugo rekao si da si tamo... Nisam tu stvarno dugo, prošlu sezonu smo bili domaćini u Košici, igrali imali termine, treninge i domaće utakmice. Ove sezone imamo problem sa dvoranom radi toga, radi samo koronavirusa gdje su školske dvorane zatvorene za treninge drugih sportova. Snalazimo se vanka, a za domaće utakmice ćemo vjerovatno biti domaćini u gospodinom polju. A kako si rekao da trenirate? Negdje na otvorenom? Na otvorenom je da, sad. Ovo je deset dana, što onda? šta što? Ojuži deset dana paše ja, što ne on zna? znam, onda ne znam morat ćemo nekako ne znam uh, dubrovnik je nekako specifičan uh, teško je naći neki grad u dalmaciji ili u hrvatskoj da se toliko igra onaj nogomet na male barice ono četiri ovako do pasa bez uh, branjenja rukama u nas je ta malo nogometna kultura dubrovniku zaista izražena nekako pa jes, mislim da je to sad zadnjih par godina jedna novost, te male barice i stvarno dobro ide, zato što naravno sve momčadi koje se prijave imaju velike šanse, znači pogotovo neke momčadi koje su malo slabije imaju isto šanse da dobiju te malo bolje momčadi. Tako da, a što se tiče tih malih barica, moje neko osobno mišljenje je da je to dostatno atraktivno za gledatelje, jer je uvijek neizvjesno, ali pak su ove taj futsal ipak, to su utakmice puno, puno. Dobro, ovdje se čak svršto i futsalu isti koš, s obzirom da je činjenica da svi igramo futsal, ovako kad se skupimo da, da, da. na terminu, da, da. to nije nogomet, to je zapravo idemo igrat, Tako, uh, igrati futsal, da. ali ta kultura baš mali barica izražena yes. Dalmaciji, u nas ti turniri, se mogući. I zato onda možda i ne čudiš što toliko igrača proizlazi. Pa naravno, naravno. Pa to je i općenito kada dođeš igrat nogometan, ćeš poći igrat na veliki teren, veliko nogometni teren, u se svi skupe, pa pođu igrat na, na teren i onda normalno pet na pet, četiri na četiri i naravno da se tu učiš igrati i sve kako ide. Idem se sad kratko vratiti na ovu utakmicu što ste igrali u Zagrebu, dakle finale proti sveučilišta u Zagrebu, domaćini i branitelji naslova, evo obranili su. Držali ste rezultat 2-2 sve do desete minute, negdje drugog poluvremena, Što se onda dogodilo? Pa ima rezultat taj 2-2, pa nije se ništa dogodilo sa nešto specijalno što nismo možda mi sami i očekivali se dogoditi. Pa ako smo imali manjak igrača u Rostar, dobili smo dva crvene kartone, imali smo jedno igrače na klupi, ostalo još deset minuta do kraja, tako da je bilo samo pitanje ruka kad će pasti taj gol za 3-2, smo objektivno pali sa snagom i sa svime. Dostalno nas je prošla ova utakmica u polufinalu, koju smo stvarno odigrali fantastično, Čak sam i mišljenja bio da, da, da nisam siguran bio možemo dobiti i tu polufinalnu utakmicu, ali su moći stvarno dali zadnji tom snage i svaka časti na tome. E, je li malo bilo prestrogo kad je Žile bio isključen po vama? Teško se vidi na onoj snimci koju A, imamo. Prema meni, po našim procenama su prestrogo oba dva kartona bila. Prije utakmice smo stvarno imali problema, Pero Grbić je već na zagrijavanju osjetio da ne može. Matej Perović i od Sapu su stisnuli zubi, iako su igrali praktički sa jednom nogom. Uz to dva crvena kartona, mislim stvarno imali smo puno problema, ali momci su nas zasluženo pobijedili, nemamo što prigovoriti. A sad, Jesu li bili crveni kartoni ili nisu, to nije na nama da ocjenjuju. Oni su se također žalili na suđeni u Dubrovniku kada smo mi njih pobjedili. To je isto bilo nekih crvenih kartona pa možda su nam vratili, ne znam. To je jednostavno uvijek tako, uvijek će, uvijek će jednoj strani da, da, da. možda se naći nešto na suđenje neka zamjeka. Dobro, to je sve u principu... No. A sigurno nisu crveni kartoni presudili toliko pobjede? Ne, ne, Slučno, Da smo mi imali još dva, tri igrača u rosteru, ne bi to nešto sad puno... puno mi smo se to uopće nije prosudili. Obranili sa dva puta sa, sa dvije minute, izdržali smo sa četiri na tri. I primili smo go za 3-2, malo najimno iz kornera, što smo cijelo vrijeme naglašavali da moramo zatvoriti i to nas je dogodilo. Ne biti grozan, ali zaista oni golovi nakon 2-2 što smo primili, e, evo ja sam student pa onda govorim kao mi, što smo primili, e, zaista su neke greške najsitnije i mislim ne sit, sitne u smislu da su sad skupo su plaćene pogotkom, ali to mh, je, nastavno... smo sa golmanom igračem odmah na 3 malo da... Je to bilo uranjeno treneru? Da <laughs> to stanemo to na loptu, ali malo uhvatimo snage, ali odmah prvi pas je krenuo kroz sredinu, nije bilo baš kako smo se dogodili na taj mautu i primili smo za 4-2 i kasnije već pali smo dosta sa snagom i možda smo mogli to malo bolje odigrati, ali šta je to? Es je se trebalo odmah s igrač? Pa ja sam imao neku svoju zamislu htio provesti kao što smo imali, ne znam, tako sam pokušao bio protiv Splita u, u, u onaj, kad smo igrali u Splitu prvo kolo, drugo kolo, ovaj, da se momčar malo odmori tu, da, da mislio sam da pretnička momčar neće izlaziti prema nama u neki pressing, tu sam se prevario, ovaj, tako da to je malo moja greška bila. Mislim da smo možda pokušali još četiri, pet minuta igrati četiri na četiri naj možda bi imali taj 3-2 aktivan rezultat, još pa onda za nje dvije, tri minuta probali gomalni igrači, tako ajde, mogu reći da to neka nekao greška bilo. No, dobro, nisam htio ovo veliko priznanje, ali u svakom slučaju, onaj, <laughs> dobro je da ste se ovdje ispovjedio, ali ja. to je zapravo tako često u futsalu, da bude izjednačeno, dugo vremena igra se uzbudljiva utakmica 2-2-3-3-0-0-1-1 i onda se dogodi neka prevaga i ode na stranu jedne munčelje. Pa dobro, da, zavisi naravno kvaliteti protivnika, naravno, ako su dva podje, dvije podjednake momčadi tu bude e, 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 egal do samog kraja, ali kada imaju neke malo jedna bolja, malo jedna lošija momča, tu onda dogodi ovaj, malo drže, ta lošija momčad drži ovaj, drži ta egal, jedno trenutka jedno padne i onda se odvoji ta bolja momčad kao, kao što je bilo u, u ovom Ali da ne ispanem ja sad ovdje, da sam samo kritizirao trenera, polufinalu ste kao što si mi jučer rekao, iznenađujuće zapravo slavili 5-2 protiv e, visoke škole Bernays. Nice. To je uspjeh jedan veliki za sve učilište. Pa jes, slažem se da je uspjeh. pogotovo e, kažem zato što sve te momčadi i ta Bernarda S to su sve igrači, futsal, futsal igrači koji su, njih je tri četiri u istom klubu, pa u drugom klubu su tri četiri i onda je to puno, puno lakše igrati i trenirati i okupiti se. Kao što kažem, a u nas je to sve iz dva, jedan, dva, jedan, dva iz svih klubova tako da je to stvarno nije lako spojiti u jednu cjelinu. Moram e, Kao trener pomoćni u Gošku, sad e, trener ovdje sveučilišnoj ekipi, e, susrećeš se sa Ivom Caputom, sa Žilom. E, kako su se oni adaptirali na mali nogomet? Jako dobro. Mislim, jako dobro, e, nemam stvarno nikakve zamisli, čak sam iznenađen u dosta stvari, tako da ovaj, svaka čast na toj vrlo brzoj adaptaciji. Čete ostati na okupu, mislim sad je ovo završeno prvenstvo, nove obaveze će vjerojatno krenuti uskoro. E, je li ima sad najava, hoće li vam se neko priključiti e, novi u klub? Jeste još o tome razmišljali? Pa svakako da bi trebali ostati na okupu za sljedeću sezonu. A profesor će mora vidjeti je li ima nešto novo upisane studenata koji bi se mogli možda pridružiti, nadamo se da će ih biti, da malo proširimo roster igrača, da nam se događa ovo što nam se dogodilo u finalu. Sezona bi praktički već nova bi trebala početi jako brzo jer ova se je prošla jako dužila. Ali vidit ćemo, ne znam, to mora profesor odlučiti. Ha, to ostaje znači na njemu. Uh -huh. Tako je, tako je. A, gdje je najnezgodnije bilo igrat, mislim u smislu protivnika, koje je sveučilište pokazalo neki e, kontinuitet i neku konzistentnost e, kvalitete? Je li im po, meni, nešto? po meni je bilo najteže igrati proti Splita, iako se oni nisu kvalificirali na završnicu. Riječ je praktički o svim igračima Splitskog prvoligaša Univerzitasa. Izgubili smo 1-0 kod njih u Splitu. E, međutim, po meni oni se čudno mi je što se nisu bili prasirali među četiri najbolje. Također smo se susreli sa tri, tri, puta sa ekipom Bernaysa koja je miks igrača Dinamo i Uspinjače i tri puta smo ih pobjedili. Sigurno je da im ne ležimo zato što imamo dosta igrača velikih velikog nogometa, dosta smo čvrsti. dosta radimo puno faula što njima nimalo ne odgovara i to su dvije ekipe možda koje su prema mene bile najbolje a je Zagreb koji je također dobar, ali po meni je split možda najbolja ekipa ako se nisu plasirali na samom završnicu. A dobro, u principu to je ta priča s univerzita, je. s tim prvoligaškim klubom koja to, to je zaista je za pohvalu, ta, taj koncept da studenti imaju svoj klub koji se natječe zapravo u profesionalnoj ligi. Apsolutno, da je za svaku pohvalu. Oni osim futsala što ima, ima i košarkaški klub isto koji igra sa našim Ljubljanska ka Dubrovnikom, stvarno za svaku pohvalu, na javo što je Domnik rekao isto po meni uz Bernajs najkvalitetnija momčar ovaj, oni ovaj sport futsal lige i stvarno je ono mi žao što nisu oni ti koji su isto mogli se plasirati na, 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 taj Final Four. Momci, još bi samo pričao, nemamo više vremena. E, vidjet ćemo se svakako na Goškovim utakmicama ja. i na Omblinim utakmicama sretno sa svim obavezama i sa Omblom i sa Goškom i sa sveučilištem. Hvala vam puno i na da ćemo se vidjeti da ne sa prvim mjestom. vidjet ćemo se mi prije kad bude nešto <laughs> sa Omblom ili <laughs> Goškom, eto treći put govorim. Do sada sa više, to moramo završiti u okay, Hvala i hvala pod, na pozivu emisiju. Eto, ispričali smo se večeras, ukupno četiri gosta su bila u našem uh, studiju. Ostanite i dalje uz naš program, vidimo se mi idućeg utorka.